Selam i pozdrav, dragi moji gledalci. Danas se nalazimo na planini Vlašić. Danas smo tu da vam pokažemo i ispričamo priču o planini Vlašić. Meni kada se pomene Vlašić, prvi kadrovi su ovo, Galica. I prva misao su ove planine na Galici, odnosno ovi obronci stijena. Pa tako, da ne bi baš krenuli sa Galice, krećemo iz početka u selo Mudrike, odnosno u podnožju planine Vlašić, gdje zatičemo čobane i njihove vjerne čuvare, pse i njihova stada. Kako lagano se pripremaju za sezonu koja tek treba da počne. Naravno, proljeće je, neki je 27. april u toku snimanja ovog klipa. Sve se budi, sve dolazi sebi, sezona počinje. Čobani se pripremaju, stada se pripremaju, a na slikama ovih kadrova, odnosno ovim kadrovima, samo možemo vidjeti netaknutu prirodu, šumu, stijene i poneku kuću, odnosno kuće i vikendice. Kuće u selu Mudrikama i neke vikendice prije samog Babanovca. Ovdje većinom prevladavaju prirodni pejzaži, borova šuma, kamen i veliki masivni proplanci koji oduzimaju dah i koji su odmor za dušu i oči. Tako da dalje uživajte u kadrovima dok ne stignemo na sam Babanovac. Stižemo na Babanovac. Uz prelijepe kadrove samog Babanovca, ovdje već vidimo drugačiji Vlašić. Onaj moderni dio Vlašića
onaj dio Vlašića gdje Vlašić prestaje izgledati kao planina, gdje počinje izgledati kao grad, odnosno neki planinski grad. I dalje nas tu okružuju pejzaži šume, prirode i brda, ali i velikih hotela, restorana, pa čak i samog stadiona koji je izgrađen na Babar, koji se evo doduše tu ne vidi, ali u jednom kadru vidimo takvu promjenu koja se desila sa samo prirodnih pejzaža, sa samo pejzaža šuma, pejzaža livada, do ogromnih hotela, ogromnih restorana, parkinga, kafića i svega ostaloga, tako da svjedočimo tome kako imamo dvije strane Vlašića. Sljedeći u kadru nalazi se poznata skakaonica na Vlašiću, koja je izgrađena 1970-ih, tako nekako. Potražio sam na internetu, tačan datum nisam baš dobio, ali rečeno mi je 70-ih godina prošlog stoljeća. Ova skakaonica odavno nije u funkciji i nije ona skakaonica koja je bila nekad, koja se nekad koristila i koja je bila simbol zimskih sportova pod nazivom Pokal Vlašić. Ako sam dobro pročitao i našao na internetu. Nadam se da će vam se sve ovo svidjeti što vidite trenutno, a mi sada prelazimo na još jednu građevinu koja je zaboravljena, koja nije toliko poznata, ali želim da je pokažem. Meni je zapala za oko, pa evo, vi mi pišite šta mislite o njoj. Idemo u susret toj građevini. Hotel Babanovac, koji vidite u kadru, bio je simbol jednog vremena kada je Vlašić tek gradio svoju turističku priču. Njegov izgled, položaj i sama veličina davali su mu posebnu težinu. Nije bio samo smještaj, nego poznato lice planine Vlašić. Gotovo svako ko je dolazio na Vlašić znao je za njega. Međutim, kako su godine prolazile, hotel je polako prestajao sa radom zbog nekih neriješenih vlasničkih odnosa, neuspjelih privatizacija, nedostatka ozbiljnih investicija i započetih, ali nikad završenih obnova. Ostao je zatvoren i prepušten propadanju. Iako s polja i danas izgleda moćno i prepoznatljivo, unutrašnjost već dugo svjedoči o godinama zapuštenosti. Kao da sama tišina nije bila dovoljna, u decembru 2024. godine hotel je zahvatio veliki požar, vatra je izbila nešto poslije 2 sata iza ponoći i potpuno zahvatila krovnu konstrukciju objekta, kao što vidite i na samim kadrom. Vatrogasci su uspjeli spriječiti širenje požara na okolne objekte, ali je krov u potpunosti izgorio. Taj prizor mnogima je bio težak, jer nije gorjela samo jedna zgrada, gorio je jedan od simbola Vlašića i dio uspomena mnogih generacija. Danas hotel Babanovac stoji kao nijemi podsjetnik na neka ljepša vremena i dalje privlači poglede svih koji prolaze, pa tako i mene. Tako, dragi moj narode, ja sam stao i ovo snimio samo iz okova. Nisam ulazio unutra. Ako bude želje i volje, naravno da ću ući unutra i prikazat vam koliko bude sigurno da se to snimi. I dalje privlači poglede, kao što rekao. I svi se pitaju isto, zašto ovako mjesto nikad nije vraćeno u život? Možda baš zato što nije bio samo hotel, bio je uspomena, simbol i dio identiteta Vlašića. Izvinite na svakoj mojoj pogrešci, na svakoj lošoj izgovorenoj riječi, ali mi nastavljamo dalje s ovim kadrovima ovog starog hotela i idemo dalje prema isto tako možda već i zaboravljenom dijelu
Ekofisa Vlašića, koji je do prije par godina bio centar samog Vlašića, centar svih događanja, gdje su se ljudi okupljali, uživali u nekako u skladu sa prirodom i sa nekim tim modernim građanima. Pa evo nas tu na početku. Ja bih da kažem da smo ja i mama bili tu sami i evo ti ljudi upravo koji vidite u kadru. Popričali smo sa njima, oni kažu da su došli iz Sarajeva, bili su u prolazu kroz Travnik i rekli su zašto da ne svratimo na Vlašić i pričali smo baš o ovom mjestu, o Ekofisu Vlašić, koji je nekad bio posjećen, koji je nekad bio krcat ljudima. Kaže čovjek, nekad nisi mogao parking naći, da platiš, da pitaš bilo koga da ostaviš tu negdje u blizini auto, čak se išlo dole niže na Babanovac da se ostavi auto, samo kako bi se posjetio Ekofis Vlašić. A danas je to samo uspomena na to sve. Evo kako to danas izgleda, pa vi ocijenite kako vam se sviđa, koji vam je za sad dio Vlašića najljepši, da li su one mudrike s početka i one ovce i njihovi čuvari, čobani i njihovi pratioci, bijedni psi, ili vam je ljepši sam centar Vlašića, to je Babanovac, ili vam je ljepši onaj stari hotel na Babanovcu uz one sve uspomene koje on budi, o kojima sam pričao malo pre. I naravno sve podatke o samom hotelu i svemu tome sam našao na internetu. Koliko je tačno sami provjerite, evo, znači sve ste vidjeli, sve ste čuli, tako da nam recite koji vam je dio najljepši. A sada uživajte dalje u samom Ekofisu, u posjeti drugog dijela Ekofisa, u posjeti još jednog ovako lijepog jezera, još jednog lijepog skladnog dijela Ekofisa, posjeti samih životinja koje se nalaze tu u samom Ekofisu, koje su ostale, ostale su dvije srne, odnosno srndač i srna, i ostalo su dva medvjeda. Pa eto, uživajte u sljedećim kadrovima, pa nam ocijenite koji vam je dio za sad najbolji. Poslije svega do sad viđenog idemo na Galicu, na mjesto
koje nema toliko restorana, na mjesto koje nema puno kafića, puno hotela, na mjesto gdje je sama priroda, gdje se uživa u pogledu, gdje se uživa u zraku. Evo nas na Ljulji koja je specifično napravljena za turiste na Galici. Evo, predivan pogled sa jedne od klupa na Galici i nadam se da vam se ovo sve sviđa. Iako vam se sviđa, naravno ostavite nam neki komentar koji vam je dio Vlašića najbolji i koji najviše posjećujete i općenito da li ste ikad bili na Vlašiću, oni koji nas gledaju naravno, jer gledaju nas iz raznih dijelova BiH, tako i iz raznih dijelova Balkana, kako Srbije, tako Hrvatske, tako da li ste ikada bili na planini Vlašić. Naravno, dok šetamo planinom, uživajte uz naše sevdalinke. Ja bi samo da vas prekinem u slušanju sevdalinki i da vam pokažem ovaj prelijepi pogled na ova divna sela, na ova divna mjesta, a jedno od tih divnih mjesta je selo Paklare, poznato po našem BiH glumcu, jednom od najpoznatijih BiH glumaca. Naravno, znate o kome se radi, o Josipu Pejakoviću. Kako bola nema Bosne? Kako bola nema Bosne? Nadam se da ste ovo prepoznali i da dalje uživajte. Uživajte dalje u kadrovima i samoj sevdalinci.